Preživio je Sterdan za sad, Koreanac, moram priznat, Mirko, maksimalno koncentriran, dvije runde po pet minuta, rekli smo, ako budu izjednačeni nakon dvije runde, ide se u treću. Mirko, sretno. Jung odmah napred, mora staviti Mirka na zadnju nozu, to ono što smo rekli, to je, svi znaju Mirko, kad se razmaše, to su veliki problemi, to smo i očekivali. Jung ovdje nema šta izgubiti. On se bori s jednim legendarnim borcem poput Krokapa. Ja vjerujem da on je spremni nego ikad u karijeri i da će sve od sebe u ovom meču. Jer on u ovom meču kako god prošao, njegovo ime će se početi vrtiti. Apsolutno, čovjek ima pet mečeva iza sebe, tri pobjede i dva poraza. Borio se sa Kimom, Nakamurom, Kishnookijem, Njangom. Mirko ide rušiti sada. Mirko uzeo double underhook, ići će probati rušiti i to je ono što je rekao. Da li ćemo biti taktika. Kažem, htio sam reći da se čovjek nije borio s ni približno velikim imenom poput Krokapa. Mighty Mo to sigurno nije, koliko god solidan borac bio. Mirko je u poziciju kako je želio biti. Ja vjerujem, nisam sad siguran, ispravi me, ali ovo je prvi put da vidimo Mirko da upotrebljava. Da forsira partija. Tako, prešao u mount. Znači, Mirko, ovo je prvi put da je počeo taktički raditi MMA borbu. Znači više se ne bazira samo na udarce nego na svoje prednosti, a to je svak reporter. Bravo za Mirko, fantastično. Bravo, dobar seda. Rounding pound za sada. Još uvijek u dobroj poziciji Mirko. Tu mu sigurno pomogao Saša Milinković, njegov trener, sada i partner, odličan grappler iz Osijeka. Gledali na MMA ligi, Hrvatska teškaška perspektiva. Mirko još uvijek u gornje poziciji. Ima vremena još. Čujemo iz Mirkovog kuta, ima vremena, ne moraš forsirati, tek su dvije minute prošle. Za sada Mirko dobar, dominantan, dobro radi u parteru. Mjung ne radi one stvari koje bi trebao raditi. Mirko neutralizira ruku. Vidit ćemo da li proba ovdje ići na ključ ili jednostavno zatvoriti Mjunga radi grande palme. Odlično, vidimo, nije parter, samo gušenje, ima gušenje, Mirko prelazi u side. Kraj, nakon dvije minute i 20 sekundi. Da, rekao je Mirko, ako ode u parter, ova borba je gotova, pobjednik sam. Najljepše izgledova meni što sam vidio od Mirka što se tiče parter borba, fantastično. Da, sjećam se da je Bore dobio onog sumo Hrvača na polugu, ali Jung je kudi kamo kvalitetni borac i tog sumo Hrvača bio. Bravo za Mirka, evo, u zadnje tri borbe je pokazao u konačnici koliko je napredovao u tom parteru i protiv Satoša.